More je izvor života. Morska voda napaja ljudsko tijelo energijom i čuva zdravlje. Proučavali smo sastav Jadranskog mora i otkrili njegovu jedinstvenost. Uložili svoje znanje i trud da ga sačuvamo. Tako je nastao Aqua Maris, jedinstven proizvod, kao što je jedinstveno Jadransko more. Nakon višegodišnjeg vrlo strpljivog i posvećenog istraživanja i razvijanja koncepta zdravlja iz mora, tih kasnih 90. godina, naš je tim stručnjaka pronašao način kako da očuva stabilnost mikroelemenata iz morske vode i uz napredne tehnološke procese vrlo uspješno proizvede sterilan, siguran i standardiziran proizvod koji je do danas obogatio živote 160 milijuna ljudi diljem svijeta. Naša priča tek počinje. Što za sve nas znači Aqua Maris? Za mene je vjerodostojnost. Za mene je zdravlje. Za mene je energija. Za mene je obitelj. Za mene je motivacija. Za mene je prva kutica. Za mene je rješenje. Za mene je tradicija. Za mene inovacija. Za mene je strast. Za mene je ponos. Za mene je sigurnost. Svježina. Povezanost. More! Znanost u prirodi. Bistrina. Za mene to izazov. Rijeka. Za mene znači sve. Ponosni smo na proteklih 20 godina u kojima smo strpljivo radili i gradili, učili i istraživali, stvarali Aqua Maris, jer radimo u skladu s prirodom i svijetu dajemo najbolje od prirode. Za mene osobno, iznad svega, to su naši ljudi.